cijenjeni poštovani gost naš i počasni gost, gospodin Josip Pejaković, izvolite! Gdje sjedi, gdje ne pjevaj? Za moj stoj. Kad počasni gost dolazi, svi ustati moramo. Ustajte! Svi ustajte! Svi ustajte! Sjedite! Hvala! U ime ove čaše, u zdravlje naše, hvala ti Jospe, daj mi koju reci, pa makar nakaradna bila. Ja sam mislio da će mene u crnu zemlju spušit, a da ja ovo nikom neću reći. Jer ja kad kažem neću reći, onda ti mene moraš na kovac nabijat, ne namazat suljem, pa da me sve... Jer ja neću, ja sam... Čvršća mu je riječ, ja sam taki čovjek. Od kamena mu je... Ja sam taki čovjek. Eto. Dobro vas nisu keravitirali, ej. Ne može pjevat bez čaše. Ja ne pjevam uvijek čaše mora. I do me silita revina ispod ruma svoj.